minuta. Dobar dan, otvaram preskonferenciju Nacionalnog stožera civilne zaštite i pozivam primarius Janković Katalinić da nas upozna sa današnjim brojkama. Izvolite. Hvala gospodine potpredsjedniče, sve vas lijepo pozdravljam. Danas je 289. dan od pojave koronavirusa u Hrvatskoj i u protekla 24 sata zabilježeno je 4520 novih slučajeva. Broj pozitivnih osoba tako od 25. veljače kada se prati i kad je zabilježen prvi slučaj zaraze u Hrvatskoj do danas je ukupno 159372. Od početka epidemije testirano je ukupno 837619 osoba. U protekla 24 sata testirano je 12596 osoba, što daje postotak pozitivnih od 24,96%. Prosječna dob testiranih je 43 godine. Na bolničkom liječenju je ukupno 2703 bolesnika, a zaprimljenih u posljednja 24 sata je 377. Među njima je na respiratoru 280 pacijenata. U odnosu na jučer, to je 23 nova. U isto vrijeme iz bolnice je otpušteno 268 osoba. Nažalost, i u protekla 24 sata imamo 69 preminulih, što daje ukupnu brojku od 2367 osoba preminulih od početka epidemije. Samoizolaciji u ovom trenutku imamo 57835 osoba. Hvala. Hvala lijepa, primarius Capak, o aktualnoj epidemiološkoj situaciji. Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče, sve vas pozdravljam. Dakle, čuli ste, današnja brojka je 4520 od 12596 testiranih. Prije tjedan dana smo imali 3603 novo oboljela od 10194 testirana i prije dva tjedna 3539 od 10077 testiranih. Dakle, ove tjedne brojke, tjedni prosjek nam je u zadnjih tjedan dana porasao za 3,7%, dok smo u onom proteklom tjednu 29. do 29.11. imali 17,3% povećanje, a u tjednu prije 15% povećanje. Dakle, u ovom tjednu nam je
povećanje manje i iznosi 3,7%. Incidencija nam je i dalje visoka. Dakle, napominjem da ću sad govoriti o 7-dnevnoj incidenciji na 100.000, koja za Hrvatsku trenutno iznosi 582,1. Najvišu incidenciju ima Međimurska županija 1119, druga po redu je Varaždinska županija 1094 i treća Krapinsko-Zagorska 893. Najbolje stoje Dubrovačko-Neretvanska, Istarska i Požeško-Slavonska županija sa puno nižim incidencijama. Kada pogledamo ljestvicu Europske unije sa incidencijom, onda vidimo da je Hrvatska na 26. mjestu i lošiju, odnosno višu incidenciju od Hrvatske trenutno ima samo Luksemburg. Što se tiče mortaliteta, Hrvatska je sad na 15. mjestu na ljestvici zemalja Europske unije, dakle 15.27 sa stopom mortaliteta od 547,8 na milijun stanovnika. Što se tiče udjela pozitivnih testova, on je u zadnjih 14 dana kod nas 35,6%, inače u cijeloj epidemiji je 23%. I što se tiče udjela pozitivnih testova u ukupnim testiranjima, od nas je lošija Bugarska i Poljska, a ostale zemlje Europske unije imaju niži udio pozitivnih u testiranim pacijentima. Eto, toliko za sada. Hvala lijepo. Hvala. Ministar Beroš, izvolite. Hvala, gospodine potpredsjedniče. Lijepo vas pozdravljam. Evo, kao što smo u ponedjeljak razgovarali o implementaciji stručno-konzilijarnih aktivnosti u zdravstvenim ustanovama koje se bave liječenjem COVID-19 pozitivnih bolesnika, danas ćemo naglasiti važnost brige o zdravstvenim djelatnicima koji su u obavljanju svojih aktivnosti izloženi određenim iskustvima koji nadilaze sva dosadašnja iskustva u lošem smislu s obzirom na težinu bolesti, kliničku sliku i nažalost broj umrlih. U tom smislu naglasio bih aktivnosti u dvije ustanove u Kliničkoj bolnici Dubrava, gdje je zbog velikog broja bolesnika, isto tako zdravstvenih djelatnika, ustrojena stalna psihološko-psihijatrijska pomoć zdravstvenim djelatnicima, ali isto tako omogućena je telepsihijatrija za sve one druge zdravstvene ustanove u Republici Hrvatskoj koje liječe COVID-19 pozitivne bolesnike. Stoga zahvaljujem djelatnicima psihijatrije i psihologije iz KB Dubrava na brzoj organizaciji i uspostave tog sustava psihološkog suporta i pomoći zdravstvenim djelatnicima koji osjete potrebu tijekom obavljanja svojih aktivnosti za psihološkom pomoći. Isto tako naglasio bih aktivnosti u Kliničkoj bolnici za psihijatriju Vrapče, gdje također imamo dva programa psihološke pomoći u svrhu sprječavanja burn-out sindroma, dakle sindroma sagorijevanja, gdje se potiče otpornost zdravstvenih djelatnika na ovu vrstu ugroze. Omogućava se nekoliko razina skrbi kroz dostupne krizne linije, organiziraju se i radionice i webinari sa idejom psihološke pomoći. Također razvijen je jedan aktivni oblik intervencije, takozvani debriefing, gdje se ciljanim skupinama, a to su opet zdravstveni djelatnici, pokušava kroz različite načine pomoći. Dakle, zahvaljujem i djelatnicima Klinike za psihijatriju Vrapče na činjenici da su prepoznali aktualni trenutak i važnost psihološkog suporta zdravstvenim djelatnicima. Međutim, govoreći o navedenom, ne bih želio izostaviti i napore Hrvatske psihološke komore, koja od početka ove ugroze brine o mentalnom zdravlju hrvatskih građana, na taj način da je uspostavljena mreža hitnih telefona, konkretno 5 u Zagrebu i 20 u ostalim županijama, te je angažirano preko 150 psihologa koji dežuraju na tim telefonima i pružaju građanima psihološku pomoć.
To je ono što ćemo nastojati kroz uputu Ministarstva zdravstva institucionalizirati, jer eto, odgovaramo na sve izazove na koje nailazimo tretirajući COVID-19 pozitivne bolesnike. Ovo nam se činila jedna ugroza koja će proći, međutim s obzirom na duljinu njenog trajanja moramo se prilagoditi i dati adekvatne i psihološke odgovore na čitavu situaciju. Evo. Zahvaljujem. Hvala lijepa. Kolega Beroš, izvolite, možete postaviti. Davor Tomšić, Indeks.hr. Može za gospodina Capaka ili kogod će odgovoriti. Dakle, upravo ste iznijeli podatke, vidimo da i dalje imamo rast, on je postotno manji, ali je i dalje rast. Da, to je sad iz tjedna u tjedan i zanima me u principu imate li plan? Dakle, ok, nemamo semafor, to ste objasnili na svoj način zašto ga nećemo uvoditi, ali koji je plan za daljnje uvođenje mjera ili za daljnje postupke, dakle ovo nije nekakav apel za uvođenje novih mjera, ali me čisto zanima, dakle, možemo li, dakle, dolazi Božić, još uvijek ne znamo kakva će biti nova pravila za trgovine i shopping centre, dakle, ljudi se moraju pripremiti za blagdane, pa čisto u kojem smjeru razmišljate i ako se ovo nastavi, koji će sljedeći biti potezi? Dakle, mislim da čisto građani bi trebali znati što ih čeka. Dakle, razgovarali smo generalno o kriterijima za pojačavanje ili smanjenje mjera. To sam na prošloj preskonferenciji objasnio. A direktan odgovor na vaše pitanje je da ćemo mi 21. ove mjere, mi smatramo primjerenima. 21. ćemo razmatrati situaciju. U slučaju da nam se u međuvremenu dogodi neko pogoršanje, naravno da ćemo također to prodiskutirati i razmatrati eventualno pojačavanje mjera. Kao što znate, u svim ovim mjerama koje smo mi donijeli pred desetak dana, postoji mogućnost još dodatnog smanjenja broja okupljanja, dodatna mogućnost smanjenja određenih aktivnosti gospodarskih, društvenih i tako dalje. Dakle, naravno da razmišljamo u tom smjeru da ukoliko će to biti potrebno, da ćemo te gospodarske, društvene aktivnosti dodatno ograničavati, ali kao što sam rekao, dakle, 21. je taj datum kada ove mjere prestaju važiti, a u međuvremenu mi kad uočimo neku situaciju da postoji dodatna potreba da se neke mjere postrože ili donesu nove, naravno da ćemo raditi na tome, o tome će nešto više reći potpredsjednik Božinović. Hvala lijepa, s obzirom da je bio konkretan upit vezan za organizaciju rada za djelatnost trgovine koja se obavlja u prodavaonicama i trgovačkim centrima, kao što i sami objavljujete neke izvatke iz onoga što je razgovarano sa predstavnicima udruga koje pokrivaju ove djelatnosti. Mi smo pripremili odluku koja će vjerojatno tijekom dana biti potpisana, a odnosi se na posebnu organizaciju djelatnosti trgovina u razdoblju od najvjerojatnije 12. prosinca, dakle od ove subote bi se počela primjenjivati i vrijedila bi do najvjerojatnije 10. siječnja. U smislu ove odluke razvrstane su prodavaonice i trgovački centri, tako da se određuju te grupacije prema neto površini prodajnog prostora prodavaonice ili trgovačkog centra, a to je ukupna površina trgovine umanjena za skladišne prostore, sanitarne čvorove, evakuacijska stubišta, tehničke prostorije i ostale prostore koji nisu dostupni za kupce, odnosno posjetitelje. U tom smislu
broj kupaca, posjetitelja koji istovremeno mogu biti u prodavaonici, odnosno trgovačkom centru, ograničit će se na način da u prodavaonicama koje imaju do 10 kvadrata neto površine prodajnog prostora istovremeno može biti samo jedan kupac. To su ove najmanje prodavaonice. Za one od 11 do 100 kvadrata neto površine prodajnog prostora, najveći dopušteni broj kupaca koji istovremeno može biti u prodavaonici određuje se na način da za svakog kupca mora biti osigurano najmanje 10 kvadratnih metara. Prodavaonice od 100, odnosno 101 do 200 četvornih metara neto površine mogu istovremeno imati broj kupaca koji se određuje na način da za svakog kupca mora biti osigurano najmanje 12 četvornih metara. Za prodavaonice od 201 kvadrat do 2000 mora biti za kupca osigurano najmanje 16 kvadratnih metara, a za prodavaonice s više od 2000 kvadrata neto površine određuje se dakle, da za svakog kupca mora biti osigurano najmanje 20 četvornih metara. Za trgovačke centre najveći dopušteni broj kupaca koji istovremeno može biti u njima će se odrediti na način da za svakog kupca mora biti osigurano najmanje 16 četvornih metara. Prodavaonice i trgovački centri su i bit će obvezni na ulazu jasno istaknuti obavijest o najvećem mogućem broju kupaca koji istovremeno mogu biti u njima i strogo se pridržavati ograničenja dopuštenog broja kupaca. Također, sve prodavaonice i trgovački centri su obvezni za vrijeme očekivanog dolaska većeg broja kupaca, a to su razno razna sniženja, popusti, predblagdanske nabave, poduzeti dodatne mjere kako u njihovim prostorima ne bi istovremeno boravio veći broj kupaca od dopuštenog i kako bi se osiguralo pridržavanje epidemioloških mjera. Za prodavaonice s više od 2000 četvornih metara neto površine prodajnog prostora i trgovačke centre uvode se i dodatne nužne epidemiološke mjere koje uključuju obustavu organiziranog prijevoza za kupce i posjetitelje, obvezu osiguranja sprječavanja ulaska prekomjernog broja kupaca, odnosno posjetitelja i uvođenje redara koji će spriječiti prekomjerni ulazak kada dopušteni broj kupaca, odnosno posjetitelja, prijeđe 90% maksimalnog dopuštenog broja. Obveza uklanjanja ili fizičkog onemogućavanja sjedenja na zajedničkim dijelovima trgovačkih centara, uklanjanje ili ograđivanje namještaja za sjedenje iz dijelova predviđenih za konzumaciju jela i pića, te uklanjanje ili onemogućavanje korištenja aparata za zabavu. Također, uvodi se obveza organiziranog upozoravanja kupaca na obvezu pridržavanja propisanih mjera, a nadležnoj službi civilne zaštite morat će se na njezin zahtjev učiniti dostupni podaci i evidencije o održavanju sustava ventilacija, prozračivanja i izmjene zraka. Također, svi imaju obavezu odrediti kontakt osobe koja će 24 sata biti dostupne za kontakt sa nadležnom službom civilne zaštite. Evo, to je ova odluka vezana za djelatnost trgovina u prodavaonicama i trgovačkim centrima. Pa samo potpitanje za gospodina Capaka. Rekli ste 21. će se zapravo validirati ove mjere koje su donesene. Nije li samo malo, mislim, ja ne znam zašto je taj datum izabran, ali nije li malo
problematično da ljudi par dana prije Božića da se mogu uvesti nekakve striktne mjere. Dakle, mislim 21. je, ima nekoliko samo dana do Božića. Dakle, šta ako se zatvore onda shopping centri i dakle, di smo onda, ne? Isto tako što se tiče ove kontrole, dakle, ovo mi se čini, mislim, ok, ovo je što se tiče namještaja za sjedenje i tako dalje, to je bilo i u onoj prijašnjoj odluci. Ovo je zapravo, bit će malo više nego duplo, odnosno, bit će upola manje, više nego upola manje ljudi u trgovinama prema ovim novim odlukama. Dakle, kako će se to, što ako na hrupi, ono, šta s ljudima koji će biti višak? Oni će čekat vani. Kako će to izgledati? Ja mislim da je ova odluka i razmotrena i donesena u razgovoru sa predstavnicima trgovina koji, siguran sam, će učiniti sve što mogu, naravno i uz našu pomoć, i tu računam na njihovu visoku motivaciju da se ove mjere poštuju, jer ukoliko se ove mjere ne poštuju, onda postoji onaj dio koji se tiče i sankcioniranja, što naravno od početka nastojimo koliko god je to moguće izbjeći, ali s druge strane, ukoliko se pokaže da je to mjesto u kojem se širi zaraza s obzirom na cijeli niz djelatnosti koje smo već ograničili ili obustavili njihov rad, mislim da je jasno da je svima ovdje u interesu da se maksimalno angažiraju i mi računamo na to da se ove mjere poštuju. Mislim da je i ta brojka koja je određena po veličini prostora primjerena situaciji, primjerena ne samo epidemiološkoj situaciji, nego i onome što su brojke, prosječne brojke ulaska u trgovine u doba epidemije, tako da se ne bi trebale stvarati gužve. Međutim, sigurno da i građani, ukoliko vide da su redovi veliki, će odustati, možda krenuti u neko drugo vrijeme ili u neki drugi dućan. Dakle, ne možemo sve životne situacije propisati. Mislimo da je ovo odluka koja je racionalna, da jedna tako važna djelatnost ostane otvorena. Mislim da je to svima jasno, da to svi razumiju. A redovi, kao i u onom prvom razdoblju u proljeće, se mogu stvoriti. Oni su obično vani. Vidimo da i danas ljudi stoje u redovima pred nekima od institucija, nažalost, ili pošta ili banaka. Nažalost, to je takvo vrijeme, ali u svakom slučaju moramo učiniti sve da spriječimo da se ljudi gomilaju u zatvorenom prostoru, jer u ovo doba godine više ljudi u zatvorenom prostoru, pogotovo u manjim zatvorenim prostorima, je jedan od najrizičnijih faktora širenja zaraze. Prema tome, zajedno smo u ovome, partneri smo u ovome i predstavnici trgovina i trgovačkih centara i predstavnici stožera, odnosno i civilne zaštite i drugih uključenih institucija, i siguran sam da ćemo svi zajedno učiniti sve da se u ovom dijelu poslovanje nastavi. Može samo gospodin Capak odgovoriti na ono pitanje, je li 21. prekasno malo da građani saznaju, dakle to je samo nekoliko dana prije Božića, što bi moglo stvoriti dodatan kaos? Ispričavam se, ove mjere vrijede do 21. A ja sam rekao da ćemo mi na dnevnoj bazi raspravljati o potrebi uvođenja ili popuštanja mjera koje smo, uvođenja novih ili pooštravanja ili popuštanja mjera koje smo uveli, a svakako 21. s obzirom da ove mjere vrijede do 21. svakako 21. ćemo donijeti nove odluke. Mi se svi skupa možemo nadati da će situacija epidemiološka biti nešto povoljnija nego što je sada i da ćemo
na malo opušteniji i ljepši način moći dočekati naš drugi najveći katolički blagdan Božić. Doveli te dvije stvari u vezu. Dakle, mi ćemo donijeti odluku, pretpostavljam tijekom dana. Rekao sam da bi ona počela vrijediti od 12. prosinca do 10. siječnja. Dakle, mi planiramo da trgovine, trgovački centri budu otvoreni do 10. siječnja, dakle bez obzira na ovu odluku o nužnim epidemiološkim mjerama, dakle ovu temeljnu odluku, i u njoj će danas se napraviti izmjene, odnosno brisat će se one tri alineje koje vrijede za trgovine. Dakle, ovo je sad posebna odluka za trgovine. Mi predviđamo da će one raditi sigurno do 10. siječnja, međutim, ne možemo i nitko u ovoj situaciji ne može reći hoće li doći do nekakvog naglog pogoršanja ili poboljšanja, ali imajući u vidu sve elemente koji su nam sada dostupni i procjene koje sada možemo napraviti, donijeli smo ovakvu odluku. Dobro, hvala na tom pojašnjenju. Dakle, kratko samo za gospodina Capaka, danas se otvara jedno od najvećih klizališta, ono na Šalati, dakle, koje je površinom jako veliko. Mi imamo tamo, dakle, isto ograničenje od 25 ljudi koji mogu klizati. E sad, mislim, ja bi najradi da ne moramo postavljati ta pitanja, ali u crkvama može biti 25 ljudi, vidjeli smo brojna kršenja ispred crkve, zapravo imamo odluku koja zabranjuje okupljanje veća od 30 ljudi, ali smo također vidjeli brojna kršenja, e sad me zanima, mislim, to su stvari na kojima je stožer u prvom valu nekako gubio kredibilitet, pa me zanima, dakle, smatrate li, je li se moglo tu postupiti, dakle, prema površini? Ne vidim neki preveliki smisao u tome da na taj broj kvadrata može klizati 25 ljudi, s tim da su to obično i mlađe osobe. Dakle, kad su donošene ove mjere, donijeta je generalna horizontalna odluka o maksimalnom broju okupljanja na jednom mjestu. Ona se odnosi na sva ona mjesta koja nisu izuzeta ili posebno spomenuta na drugom mjestu u odluci, pa su to onda tako i crkve i klizališta. Ne znam kako da vam odgovorim na ovo pitanje, nije li trebalo odlučiti drukčije. Odlučeno je ovako kako je i maksimalan broj okupljanja mimo onoga što u odluci posebno piše je 25 u ovome trenutku. Ukoliko se pokaže potreba da se na tom području nešto mijenja, razmotrit ćemo to. A možete li samo pojasniti je li ispred crkvi ograničeno okupljanje na 30 ljudi ili nije? Evo, samo molim vas, dakle, jer tu su se pojavile neke nejasnoće. Dakle, vrijedi li ispred crkve ograničenje okupljanja od 30 ljudi, koje inače vrijedi, ili ne vrijedi? Jer smo imali, recimo, izjavu gospodina Truta koji je rekao da vani ograničenje ne vrijedi. Pa čisto da date tu pojašnjenje. Dakle, ograničenje od 25 ljudi vrijedi i za zatvorene i za otvorene prostore jednako. Ne znam otkud ta brojka 30, ali u svakom slučaju, dakle, na jednom mjestu se može okupiti 25 ljudi. Martina Bošić, Oblak Nova TV. Samo me zanima nastavno na odluku o trgovinama. Tržnice, znači, nisu na ni na koji način uključene. Hoćete li pripremiti posebnu možda odluku oko njih, osim strožih kontrola, znači da se tamo ograničava broj ljudi? U ovom trenutku se provodi stroža kontrola, tako da nema u pripremi nekih novih odluka. Međutim, opet vrijedi kao i za sve drugo, ovisno o razvoju epidemiološke situacije. Sve se i o svemu se može razgovarati, promišljati i donositi odluke, ali u ovom trenutku se, kad govorimo o tržnicama, naglasak stavlja na pojačanu kontrolu inspekcija civilne zaštite i drugih uključenih. Možeš za gospodina Capaka oko antigenskih testiranja. Znam da ste rekli da Europski centar za sprječavanje i kontrolu bolesti ne traži takvu statistiku, ali recimo primjerice grad Zagreb objavljuje dnevnu statistiku vezano uz antigenska. Jučer su imali veći broj pozitivnih antigenskih nego PCR testova. Koliki je broj dnevno, barem otprilike, pozitivnih antigenskih testova u Hrvatskoj, pogotovo s obzirom na to da ih se sada provodi u sve više domova zdravlja, da se širi ta mreža kako bi se brže detektiralo zaražene?
Dakle, ono što je važno reći oko antigenskih testiranja je da postoji više načina upotrebe brzih antigenskih testova. U dijagnostici je i dalje zlatni standard PCR, a brzi antigenski testovi se mogu koristiti u dijagnostici, ali uz uvjet da se negativni na brzim antigenskim testovima provjeravaju na PCR-u. Drugi način upotrebe je u hitnoj pomoći i u objedinjenim hitnim bolničkim prijemima, gdje je hitno potrebno utvrditi da li je pacijent pozitivan ili nije zbog budućeg zahvata, terapije ili kirurškog zahvata. I treći način je screening, dakle to je epidemiološka mjera gdje se među većinom asimptomatskim ljudima provodi testiranje iz razloga da se vidi koliko među tim asimptomatskim ima onih koji su pozitivni i gdje postoji pravilo da se oni koji su pozitivni na brzim antigenskim testovima provjeravaju na PCR-u. Dakle, postoji više načina upotrebe i moramo jasno uočiti tu razliku. U domovima za starije se to provodi kao epidemiološka mjera, dakle da se vidi koliko među asimptomatskim, možda su neki od njih i simptomatski, ali većinom su to asimptomatski zaposlenici i korisnici domova socijalne skrbi, kolika je prevalencija pozitivnih i da se ukoliko se pronađu neki koji su pozitivni, da ih se hitno izolira i njihovi kontakti stave u samoizolaciju. I dakle, to je jedan sasvim drugi način upotrebe antigenskih testova i rezultati tih epidemioloških projekata će se objaviti kad to sve skupa bude završeno. Dakle, u ovom trenutku mi nećemo objavljivati rezultate brzih antigenskih testova u domovima, a isto tako je, znate, to provedeno u školama u gradu Zagrebu. Ako se negdje uoči da škole potencijalno jesu problem, provodit će se to i na drugim mjestima. A u ovom trenutku vam najavljujem i to da je prilikom boravka u Varaždinu predstavnika nacionalnog stožera bilo rečeno od strane Zavoda za javno zdravstvo u Varaždinu da je njima problem, su velike firme koje imaju veliki broj zaposlenih i gdje smatraju da imaju puno i simptomatskih i asimptomatskih pozitivnih. Mi smo pokrenuli jučer skupa sa Zavodom za javno zdravstvo u Varaždinu projekt gdje ćemo testirati velike firme sa puno zaposlenih na području Varaždinske županije i mogu vam najaviti da danas već se razgovara i dogovara i postavljaju se tehnički uvjeti za provođenje brzih antigenskih testova u firmi Calcedonia koja ima preko 2000 zaposlenih. Pretpostavljamo da ćemo u sljedećih 2 tjedna istestirati negdje oko 10.000 zaposlenih u tim velikim firmama. Dakle, na području Varaždinske županije, a vidjet ćemo ukoliko se identificira i negdje drugdje takav problem, također ćemo pomoći. Dakle, ovo testiranje započinje Hrvatski zavod za javno zdravstvo sa svojim djelatnicima, a nakon toga ćemo i testove i znanje, know-how ostaviti Varaždinskoj županiji da s time mogu nastaviti dalje, a tako možemo to napraviti i u svim drugim županijama. Ispričavam se. Ako je upotrebljeno dijagnostičke svrhe kao što u Zagrebu je, u tom slučaju oni objavljuju te rezultate, ali posebno, jer to nisu rezultati PCR-a koji je zlatni standard u dijagnostici, ali oni naravno objavljuju te, a tako i u drugim županijama na lokalnoj razini, dakle gdje se provode u dijagnostičke svrhe ti testovi, oni to mogu komunicirati. Evo, to je odgovor na vaše pitanje. Dobro, može još... Evo, može još za ministra Beroša. Nastavno, jučer na njegovateljice koje bi počele raditi u bolnicama gdje je negdje i manjak medicinskih sestara, rekli ste da se radi mobilizacija zdravstvenog sustava. S obzirom da inače imamo problem s manjkom medicinskih sestara, koliko je ta mobilizacija može biti dostatna? Znači, hoće li u jednom trenu doći do toga da ni to nije dostatno, da još nedostaje medicinskih sestara? I kakva je situacija u bolnicama, odnosno otvaraju li se negdje možda neke nove COVID bolnice ili tercijarne centri? Hvala vam na pitanju.
Dakle, u kontekstu ove pandemije upućeni smo jedni na druge i vjerujem da će solidarnost i zdravstvenih i nezdravstvenih djelatnika dovesti do adekvatnog odgovora. Činjenica je da u pojedinim sredinama zbog samoizolacije, zbog oboljevanja, zbog ispadanja iz redovnog rada, dijela zdravstvenog i nezdravstvenog kadra dolazi do problema u funkcioniranju. Tako ste dobro primijetili jučer u Čakovcu zbog ispada na internoj određenih liječnika. Dakle, imamo manjak istih. Nama ne preostaje ništa drugo nego sagledati kapacitete u okolnim županijama od bližih prema daljnjim i mobilizirati zdravstvene djelatnike. Tako već tijekom jutra smo sagledali situaciju i kada je riječ o vrlo specifičnoj struci, dakle internoj, znamo da u Slavonskom Brodu recimo imamo 24 specijalista i 19 specijalizanata interne i da nitko nije preraspoređen u drugu ustanovu, recimo u Bjelovaru 17 specijalista i 6 specijalizanata, i potpuno je jasno da ćemo uputiti ravnatelje na ispomoć jednim drugima. Dakle, angažirat ćemo te zdravstvene djelatnike, bilo da je riječ o liječnicima ili sestrama, na isti način na temelju odluke o mobilizaciji, da pomažemo jedni drugima. Ono što je danas u Čakovcu, sutra će biti vrlo vjerojatno u nekoj drugoj sredini, prema tome ponavljam, upućeni smo jedni na druge i jedino tako preraspodjelom kadra možemo odgovoriti. Na vaše pitanje da li će u jednom trenutku sustav biti preopterećen, apsolutno nije moguće odgovoriti, međutim, kao što sami vidite, nalazimo i načine drugog rješavanja problema, angažiranjem njegovatelja, angažiranjem stručnih pripravnika, prema tome svog onog kadra koji je moguće upotrijebiti u datom trenutku u kontekstu obrane od COVID-19 infekcije. Ovi tercijarni centri i bolnice, otvarali se neke nove zbog popunjenosti i trenutnog kapaciteta, i hoće li ova edukacija ovog dodatnog onda osoblja njegovatelja to biti dostatna za sve funkcije koje moraju obavljati i koje su važne u borbi protiv COVID-a? Oprostite, ja, davno otišla uputa vrlo jasna svim županijama i stožerima o potrebi promišljenja o uspostavi sekundarnih i tercijalnih centara. Znate i sami da s obzirom na epidemiološku situaciju u nekim županijama je došlo do uspostave istih centara, u drugima još ne. Međutim, svi imaju vrlo jasne planove koje su dostavili Ministarstvo zdravstva o mogućnosti osnivanja takvih centara. Kada je riječ o edukaciji, nisam siguran da bi nekakva ubrzana edukacija mogla osposobiti onaj kadar koji je nižeg stupnja edukacije za vrlo specifično pružanje zdravstvene zaštite, tako da ćemo se morati osloniti na one kadrove koje u ovom trenutku imamo i s njima probati maksimalno adekvatno postupati. Ono što je jako dobro, izvještavamo vas iz dana u dan, da ipak veliki dio zdravstvenog i nezdravstvenog kadra koji su prošli ovu infekciju je sad u fazi ozdravljenja i oni su temelj na osnovu kojeg ćemo promišljati dalje naš odgovor na ovu situaciju. Leona Šiljeg, RTL. Ministarstvo provodi anketu u ustanovama socijalne skrbi kako bi organizirali cijepljenje. Konkretno za Zagreb, 2/3 zaposlenika se izjasnilo da se ne želi cijepiti. Koliko je to zabrinjavajuće, što očekujete od ostatka Hrvatske, a što od zdravstvenih djelatnika s prve crte u bolnicama? Pa jako je teško prognozirati to i reći što očekujemo. U svakom slučaju, mislim da postoji još uvijek vremena i prostora da se sa ljudima komunicira i razgovara o sigurnosti i učinkovitosti toga cjepiva. Ne znam da li ste primijetili da broj članaka u medijima, u medijskom prostoru i broj razgovora o cijepljenju raste. Kontinuirano se komunicira sa stručnjacima koji daju pozitivno mišljenje o cijepljenju, učinkovitosti cijepljenja i o potencijalu cijepljenja u zaustavljanju ove epidemije i pandemije. Mi ćemo intenzivno raditi na tome u ovim sljedećim danima. Priprema se kampanja o tome. Biće čitav niz stručnih i znanstvenih sastanaka na tu temu koje će, nadam se, također mediji prenositi građanima i nadamo se da će taj broj porasti. Kao što znate, da bi u zaustavljanju epidemije cijepljenje bilo učinkovito, trebamo postići nekih 70% obuhvata.
Ja se nadam da ćemo do tih 70% obuhvata doći. Kao što znate, ove godine smo imali izuzetan interes za cijepljenje protiv gripe. Ne vidim razloga da ne bude interes i za cijepljenje protiv COVID-a. Međutim, možda je potrebno malo vremena i malo više komunikacije da ljudi dobiju informacije i da shvate korisnost cijepljenja. Danas 12.596 testiranih u 24 sata, je li to rekord i koliko je realno da se u jednom danu ide do 20.000 primjerice, a da sustav bude održiv? Dakle, to sam već više puta komunicirao, točno je, danas je rekord 12.500 PCR testiranja je napravljeno. Moja nekakva procjena je da se u ovom trenutku bez problema može napraviti 15.000 testiranja dnevno. Evo, ja sam, mogu vam to reći, ja sam ova dva dana intenzivno bio u komunikaciji sa Varaždinom radi organizacije ovog testiranja u velikim poduzećima. I oni su mi rekli da je njihovih 1/3 kapaciteta PCR-a slobodno, iako imaju visoku incidenciju, dakle jednu od najviših u Hrvatskoj, imaju 1/3 slobodnih kapaciteta PCR-a. Dakle, mi imamo još slobodnih kapaciteta za testiranje i uvjeren sam da u ovom trenutku možemo napraviti 15.000, da možemo 20 ne bih mogao garantirati, ali vrlo lako je moguće. Katarina Brečić, N1, pitanje, mislim, za ministra Božinovića. Razmatra li se promjena odluke oko rada kazališta i kina? Što je s inspekcijama? Idu li tamo? Pitam vas to apropo slučaja HNK gdje se dogodila smrt djelatnika koja se povezuje sa nepoštivanjem epidemioloških mjera. Što se tiče ukupnog sektora kulture i djelatnosti u kulturi, mi smo u ovoj odluci ostavili, dakle, kulturna zbivanja s obzirom i na mali broj ljudi koji u ovo vrijeme idu, da nešto od toga ostane otvoreno. To je sigurno jedno od pitanja koje ćemo razmotriti ili do 21. ili 21. U svakom slučaju, od tog spektra kulturnih djelatnosti, ukoliko se nešto bude mijenjalo, sigurno je da bi se to odnosilo na kina i kazališta, a manje ili ne na galerije i muzeje i knjižnice. Inspekcije o kinima, kazalištima, konkretno HNK? Pa, što se tiče nadzora, to je i trebalo bi biti lako utvrdilo s obzirom da se prodaju ulaznice. Ali ne mogu vam govoriti o konkretnim inspekcijama, kao što i prošli put bilo pitanje vezano za nadzor kad su u pitanju vjerski događaji, tako vam možemo i na ovo pitanje naknadno odgovoriti pismenim putem. Ja ga nemam odgovor u ovom trenutku. Pitanje za gospodina Capaka i gospođu Markotić. S obzirom na to da ste oboje članovi vladinog znanstvenog vijeća, mislite li da je moguća daljnja suradnja svih članova znanstvenog vijeća? Povjerenje tu očito ne postoji. Evo, dobar dan, hvala na pitanju. U svakoj zajednici, pa i u znanstvenoj, može nešto zaiskriti. Ja sam sigurna da svi koji želimo dobro ovoj Hrvatskoj ćemo i dalje raditi maksimalno najbolje što možemo i znamo, i tu nisu prepreka nekad i različita mišljenja, dapače, iz njih se može razviti nešto dobro. Mislim da nema nikakvih problema i nije ta komunikacija, kao što sam puno puta rekla, svedena samo na savjet, nego i na puno drugih, što domaćih, što inozemnih znanstvenika s kojim mi svi članovi i savjeta, a i naši kolege svakodnevno komuniciraju. Dakle, ne vidim tu nikakav problem. Hvala lijepo. Evo, možemo dalje. Dobro, mogu je, evo, gospodin Capak isto odgovoriti ili gospodin Beroš. Mislim, povjerenje očito ne postoji, išao je apel i znanstvenika koji nisu samo u znanstvenom vijeću. Znači, postoje javno prepucavanje, da tako kažem, koje već neko vrijeme traje, koga slušati u ovoj korona krizi. Dakle, što se mene osobno tiče, mogu reći da je u ovih
ne znam točno koliko, mislim da 10 sjednica smo imali znanstvenog savjeta vlade. Od početka su povremeno bili polemične rasprave. To je u zadnje vrijeme zbog epidemiološke situacije u kojoj jesmo i kako je uostalom i u čitavoj Europi i u svijetu. Bilo prilično, su bila mišljenja disocirana, da tako kažem, vrlo različita, što je u znanstvenim krugovima normalno. Znanstvenici se ne moraju svi skupa slagati oko, dakle, oko definicije uzroka, zašto je do nečega došlo, da li je direktan uzrok ovih brojki sada koje mi imamo neko nečinjenje ili činjenje. Dakle, o tome postoji različita mišljenja, ali mislim da je naš cilj i da bi cilj svih onih koji su članovi Zdravstvenog savjeta trebao biti dobrobit građana Republike Hrvatske i dogovor oko toga kako ćemo dalje. I mislim da za to nema nikakvih prepreka da se to nastavi dalje. Zašto se te polemike prenose u medije? U to ne bih ulazio. Ja sasvim sigurno nisam protagonist toga da prenosim to u medije. Pa evo, mogu vam ja reći, iako sam i jučer to komentirao, kada se sagledaju prioriteti, a oni su vrlo jasni, a to je interes hrvatskih građana, onda mnoge dileme otpadaju. Dakle, imamo zajednički cilj, to je stručno-znanstvena analiza epidemije i svega onog što je s njom u vezi i iskreno vjerujem da će većina članova znanstvenog savjeta nastaviti sudjelovati na dobrobit hrvatskih građana, ali naravno možemo nekom i dozvoliti pravo da zbog nekakvog neslaganja isto tako ne bude dalje u istom savjetu na vlastito traženje. Iskreno vjerujem da ćemo nastaviti raditi na dobrobit hrvatskih građana. Idemo dalje. Nikola Zagorac, 24 sata. Ja bih vas pitala pitanje vezano za priču koju smo objavili oko toga da je Sisačko-moslavački župan pozitivan na koronavirus, i to je objavio u subotu, a njegov zamjenik, koji je ujedno i šef županijskog stožera, nije u samoizolaciji. Prema našim informacijama, on je bio s njim u kontaktu. Pa evo, ministre Božinović, koliko ste vi upoznati s tim? Zašto on nije stavljen u samoizolaciju, hoće li biti? I s obzirom prema tome da je on u utorak bio s ministrom Banožićem, hoće li tu biti kakvih sankcija za njega zbog ugroze i je li točna informacija da ćete zbog toga morati pisati izvješće SOA-i zbog ugroze ministra Banožića? Ovo posljednje, mislim da pogotovo način na koji ste postavili to pitanje je svaki komentar suvišan. Ja sam vidio ovu vijest i kad sam je vidio, onda sam nazvao ravnatelja Županijskog zavoda za javno zdravstvo sa molbom da epidemiolozi u Sisačko-moslavačkoj županiji, netko od njih, obavi precizan epidemiološki uvid te situacije o kojoj vi govorite i da nas izvijesti, i kad dobijemo izvješće, onda ćemo ga moći komentirati. Profesorice Markotić ili gospodine Capak, vi, vezano za vijest da bi cjepivo protiv žute groznice moglo djelovati kod korone, pa ako imate tu nekakvih saznanja? Nemam nikakvih saznanja i ne vidim tu. Ok, izvolite, idemo dalje. Na Rajić Knežević, Telegram. Vidimo da je danas jako puno ljudi u samoizolaciji, vidimo evo i Sisačko-moslavačke županije da je možebitno nastao problem. Ja vas molim da mi precizno odgovorite. Tko izdaje rješenja o samoizolaciji, na koji način se ona izdaju, da li ljudi imaju pravo se na njih eventualno požaliti, i da li ste svjesni činjenice da ukoliko ljudi ne dobe pisano rješenje, imaju problema sa otvaranjem bolovanja i sa pravdanjem izostanaka sa posla?
Dakle, pisana rješenja o samoizolaciji se ne izdaju. Na početku epidemije smo, ako se sjećate, imali situaciju da je većina zemalja Europske unije imala ogromnu incidenciju za razliku od Hrvatske i svi oni su kod prelazaka granice išli u samoizolaciju, odnosno karantenu. I tad je odlučeno da se pisana rješenja, jer tad je to bilo 40-50 tisuća ljudi u samoizolaciju zbog toga što su prešli granicu, i tad je odlučeno da se pisana rješenja neće izdavati. Međutim, svako onaj ko nekoga stavlja u samoizolaciju, to upisuje u takozvani repozitori ili centralnu bazu podataka koje pristup imaju liječnici obiteljske medicine, epidemiolozi i policija koja djeluje na granici. I svaka osoba je označena da je u samoizolaciji i koju je stavio u samoizolaciju i od kojeg do kojeg datuma. Dakle, to nije nikakav problem da se provjeri da li je neko stavljen u samoizolaciju i nije. I ja ne znam za slučajeve da liječnici obiteljske medicine nisu nekome dali bolovanje zbog toga što je u samoizolaciji. Ako takav slučaj postoji, ja vas molim da se to iskomunicira sa nama i mi ćemo to riješiti. Samo još jedno kratko pitanje, s obzirom da se pojavilo također posljednjih dana u medijima, sudske rasprave. Da li za sudove vrijedi mjera 25 ljudi u zatvorenom prostoru ili vrijedi mjera 4 kvadrata prostora oko pojedine osobe? Naime, odvjetnici se masovno žale na prostor, znamo da su sudovi deficitarni sa dvoranama, nije još sklopljen, koliko mi se čini, ugovor sa studentskim centrom, a onda u toj cijeloj priči iz sudnica izlete novinari, pa se eto i javnost sudskih rasprava dovodi u pitanje. Dakle, kao što ste rekli, postoji još od ranije epidemiološki okvir za sudske rasprave. On se može, ukoliko postoji i uoči se potreba, i dodatno korigirati. Međutim, i sami ste rekli da u slučaju da se nađe rješenje u smislu neke veće dvorane gdje može stati veći broj ljudi, dakle, poznato je da neke parnice se ne mogu održati ukoliko se ograniči broj ljudi na 25, da to pitanje što se tiče pridržavanja svih drugih epidemioloških mjera ne bi trebalo biti problem. Međutim, za provedbu te odluke su prije svega u smislu traženja prostora odgovorni oni koji trebaju organizirati sudske rasprave. Ja vjerujem, kao što i vidim iz vašeg pitanja, da na tome rade. Jesu li sklopili svi takve ugovore koji im omogućavaju da održavaju rasprave u većim prostorima, ja to ne znam, ali ta mogućnost postoji. Znači, prosite, ne vrijedi ograničenje 25 ljudi u zatvorenom prostoru? Molim vas. Mi jesmo dobili, odnosno Stožer civilne zaštite dobije jedan upit koji se razmatra, možda je čak i već riješen, ali u ovom trenutku ne znam. Znam da je upit došao i da smo razgovarali o tome. Dakle, kako će to biti riješeno, da li preporukom modificiranom koju smo već izdali prije za rad sudova, ili ćemo nešto drukčije donijeti, nekakav drukčiji akt, o tome ćemo se dogovoriti. U svakom slučaju, to će biti riješeno u sljedećih nekoliko sati ili dana. Hvala vam lijepa. Može, molim vas, samo još jedno pitanje za gospodina Capaka vezano oko R0 faktora. Čisto da to razjasnimo. Prati li se to i dalje i koliko je taj reprodukcijski faktor trenutno u Hrvatskoj? I samo za kraj, vezano za sve ovo što smo čuli danas i o mjerama, vidimo stanje u susjednoj Sloveniji. Dakle, unatoč brojnim restriktivnim mjerama, pa i policijskom satu, preko mjesec dana njihov broj ne opada. Spomenuli ste testiranje u velikim industrijskim pogonima i tvornicama. Je li to zato što oni tamo možda na taj način to ne kontroliraju? I jeste li možda razgovarali s njima? Jeste se čuli sa svojim slovenskim kolegama? Evo, to je to. Dakle, prvo R0, mi i dalje pratimo R0 i jučerašnji, nemam današnju brojku, ali jučerašnja brojka je 0,93 četvorodnevni prema metodologiji Robert Koch instituta, a sedamdnevni je 1,02, znači krećemo se negdje oko 1, što znači da nam se brojke bitno ne mijenjaju u zadnjih 4, odnosno u zadnjih 7 dana. Što se tiče
Slovenije. Dakle, mi smo vrlo često znali navesti primjer Slovenije kao državu nama susjednu koja ima puno strože mjere, uključujući policijski sat nego što je to Hrvatska, ali ne uspijevaju postići manje brojke, niti novo oboljelih, niti hospitaliziranih, niti umrlih. Ja ću se čuti sa kolegama iz Slovenije po ovom pitanju što oni misle koji je to uzrok. U ovom trenutku se nisam čuo. Hvala lijepa još jednom.